Poštovani gledatelji, vi gledate sada već tradicionalni peti po redu novogodišnji prvi pljesak 18+. Ovim putem želimo vam čestitati božićne blagdane koji su tek kratko iza nas, te poželjeti sretan ulazak u novu 2021. godinu. Peti novogodišnji prvi pljesak u dobi od 18 godina ove godine je organiziran online zbog epidemije koronavirusa, to jest COVID-19. A do nekoć se uz organizatora, Marijana Revku Pavletića, organizirao hotel Luana, ispred velikim brojem publike, sa orkestrom uživo te stručnim žirijem ispred natjecatelja. Sada se sve organizira online na način da je organizator svakom od natjecatelja snimio intonaciju matrice pjesme, koji je natjecatelj otpjevao u svome ambijentu, te je nakon toga sve izrežirano u produkciji Lika Voice televizije. Prisjetimo se kako smo do sada imali kandidate iz više dijelova Lijepe naše, a i van nje. Bilo je kandidata iz Bosne i Hercegovine, Njemačke, Švicarske pa i Belgije. Pozdravljamo sve učesnike do sada, sve sponzore i svu zainteresiranu i vjernu publiku za ovu tradicionalnu manifestaciju. I kako bismo što prije počeli sa programom, jer ovdje smo zbog pjesme i glazbe, tako sad najavljujemo u revijalnom online dijelu Trio Harmonio sa miksom Rumunjska svita i čuveni nam zvončići.